Pozdrav, ja sam Domago iz Osijeka, auto Zubak, prodaja vozila Audi. Danas predstavljamo Audi Q2 30 TFSI sa paketom opreme Edition 10. Auto je opremljen 1.0 turbo benzinskim motorom sa 110 konjskih snaga i ručnim mjenjačom sa 6 brzina. Vanjska boja vozila je briljant crna. Od serijske opreme izdajamo LED farove sprijeda, zajedno sa parkirnim senzorima sprijeda i straga i kamerom za parkiranje stražnjom. Aluminijski naplaci peterokrakog dizajna 16 stola. Unutrašnjost je opremljena sportskim sjedalima, presučenim tkaninom, prednjim naslonom za ruke. Velikim središnjim ekranom u boji, automatskim klima uređajem, multifunkcijskim trokratnim kožnim upravljačem, tempomatom, senzorima za svjetlo i kišu, bluetoothom za spajanje telefona sa vozilom, jednako kao i podrška za Android Auto ili CarPlay aplikacije. Stražnja klupa nudi dovoljno mjesta za svoje putnike i stražnja klupa je jednako tako dijeljiva 1/3, 2/3. Straga u stražnje senzore, imamo i kameru za parkiranje. A prtljažnik je 405 litara sa već spomenutom dijeljivom stražnjom klupom. Ovo vozilo dostupno je po cijeni od 28.700 eura i možete ga dobiti odmah. U dolasku imamo još nekoliko vozila u drugim bojama. Za sve ostale informacije, uvjete financiranja, slobodno nam se obratite.